Zoranu Milanoviću protukandidat iz redova HDZ-a stiže za 2 tjedna. I dalje je upitna podrška Domovinskog pokreta. Da, Plenković još uvijek važe o mogućim izazivačima. Više detalja ima Dana Šošić. Zoran Milanović obišao je Novigrad Podravski povodom dana općine, pa se osvrnuo na predsjedničku utrku za drugi mandat. Morat ću paziti ovoga i to će mi vrlo lako pasti, da se ne dam isprovocirati od tipova kao što je Grlić Radman, ovo što razgovara sa kravom koja ima muški spolni organi. Plenković bi bio super kandidat, ali ništa dobro. Bilo bi to fora. Baš bi bilo dobro. HDZ još provodi svoje ankete o kandidatima kako bi odlučili tko će u bitku protiv Zorana Milanovića. Bilo je više imena koja su testirana i mnogi od njih su sjajno prošli. Što govori konkretno? Nećemo sad to otkrivati javno. Dobra anketa, anketa je dobra, anketa je dobra. Iako to nije javno rekao favorit šefa HDZ-a, neslužbeno se može čuti je Miro Gavran, koji nije dao jasan odgovor na novinarska pitanja o svojoj kandidaturi, no neslužbeno se može čuti kako je on, čini se, ipak nije sklon. Neslužbeno se kao moguće rješenje spominje i Dragan Primorac, bivši ministar, danas znanstvenik, koji se još 2009. prvi put kandidirao za predsjednika kao nezavisni kandidat. Danas o mogućoj kandidaturi nije htio. HDZ očekuje široku potporu svih partnera, prvenstveno se nadaju dogovoru s Domovinskim pokretom, koji će, kažu, tek u rujnu odlučiti hoće li imati svog kandidata ili će dati potporu nekom drugom kandidatu. Mi ćemo isto tako u 9. mjesecu o tome razgovarati i onda ćemo vam reći svoju odluku. Zapravo, ne mogu vam ništa reći jer nismo ni razgovarali. I dok na ljevici potporu SDP-a ima, Zoran Milanović na platformu Možemo ne može računati, jer oni idu u predsjedničku utrku sa svojim kandidatom. Zoran Milanović nije bio naš kandidat na prošlim izborima, pa mi nemamo dužnost paziti na koliko će on glasova dobiti. Dakle, mi idemo sa svojim kandidatom, kandidatkinjom. Što se tiče kandidata drugih lijevih stranaka, njih je bilo i u prošlim predsjedničkim izborima i ono će umanjiti eventualno broj glasova možda u prvom krugu, ali u drugom krugu pretpostavljam da neće. Tako da se izbori dobijaju u drugom krugu, a tu, kako je to jednom naš kandidat za predsjednika Republike opisao, ostaje ili mi ili oni. Da planira predsjedničku utrku potvrdio nam je još jedino Mislav Kolakušić, dok je Marija Selak Raspudić negdje između najave i službene objave kandidature. A ljetno vrijeme godišnjih odmora već polako kuca na vrata.